Poštovani gledatelji, dobar večer. Četvrtak, 20 sati, vrijeme je za još jedan Pres klub. Mi smo na 3 tjedna do lokalnih izbora. U Zagrebu, naravno, sve gori. Sve više je naznaka, sve više je zagovora, sve više je prijedloga o tome da se nakon lokalnih izbora vrati Trg maršala Tita na najljepši zagrebački trg. To je vjerojatno jedna od onih promjena koje slijede za slučaj da najradikalnija lijeva opcija koja u Hrvatskoj postoji, a to je platforma Možemo, dođe na vlast. O svim tim temama i naravno onome što se danas događalo u Jasenovcu, večeras sa gostom koji je uistinu pozvan o tome meritorno govoriti. S nama je večeras dr. Zlatko Hasanbegović. Poštovanje, dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, prije emisije, evo pitanje za vas, obzirom na ovo što sam spomenuo, što nam slijedi za slučaj preciznih izbornih anketa. Pitanje za vas, biste li na referendumu podržali vraćanje Trga maršala Tita u Zagrebu? Baš me zanima kako ćete odgovoriti. Vidjeli ste, Možemo je potvrdilo, Tomislav Tomašević, favorit na ovim izborima, je potvrdio da će podržati tako nešto. SDP je davnih dana o tome govorio, a gospođa Pavičić-Vukičević je rekla da ona nije pljeskala niti onda kad je ta tabla se skidala sa najljepšeg zagrebačkog pročelja. Prije nego li krenemo na ovu temu, idemo na prilog pa ćemo se vratiti upravo u ovoj temi. Zbog čega se zalažete za povratak Titovog imena na kazališni trg? Pa mi smo glasali kada je došla ta inicijativa krajnje desnice prije 3 godine protiv i smatramo da je ta inicijativa krajnje desnice došla zato što se nije bavila desnica nekim komunalnim problemima. Kako komentirate najave Tomislava Tomaševića da će vratiti Titov trg? To sam imala prilike već odgovoriti i reći ću i ono što sam rekla prvom prilikom. Od toga se ne živi. To nije tema koja bi na bilo koji način bila relevantna za kvalitetu života u našem gradu. Mi smo glasali kada je došla ta inicijativa krajnje desnice prije 3 godine protiv. Ja nisam pljeskala kada se promijenilo ime trga, jer o mijenjanju imena trgova i ulica imam svoje mišljenje. Ne bavimo se, kažem, imenima ulica i trgova, niti spomenicima, nisu nam to prioriteti. Sve ono što na bilo koji način dotiče naše živote treba doći na provjeru naših sugrađana. Pa mi smo glasali kada je došla ta inicijativa krajnje desnice prije 3 godine protiv. Ja nisam pljeskala kada se promijenilo ime trga. Doktore Hasanbegoviću, vi ste evidentno kao predstavnik radikalne desnice tražili... Krajnje desnice, još gore, da. Krajnje pa radikalne. Tražili ukidanje Titovog trga. Ne bavite se komunalnim pitanjima kako vam je spočitno Tomislav Tomašević. Kako je došlo do te ideje i zbog čega ste na tome insistirali, iako su vas i onda i danas mediji... i ne samo mediji, optuživali da skupljate jeftine političke poene, ne bavite se problemima koje muče naše građane. Dakle, riječ je o prvorazrednom političko-nacionalnom pitanju iz kompleksa onoga što nazivamo suočavanje s posljedicama jugoslavenske komunističke baštine. Nažalost, iz poznatih i manje poznatih razloga, to suočavanje je izostalo do današnjega dana, a u simboličkom, a ne samo simboličkom smislu, postojanje Trga maršala Tita ne samo u Zagrebu je jedan od zapravo ključnih simbola izostanka sa tim suočavanjem. Dakle, riječ je bio o našem, ako hoćete i mom osobnom, životnom državno-političkom i političko-nacionalnom kredu, da je moderna Hrvatska država nastala nasuprot jugoslavenskoj državi i da su svi elementi jugoslavenske komunističke baštine, koje se ponekad naziva i takozvanim hrvatskim antifašizmom, u savršenoj suprotnosti sa svim vrijednostima na kojima počiva moderna Hrvatska država i zapravo nije pravo pitanje kako i zašto se 2017.
godine raspravljalo o tome treba li jedan notorni komunistički diktator i ono što je još važno, jugoslavenski komunistički diktator biti čašćen imenom najljepšeg trga u gradu Zagrebu, već zašto se o tome raspravlja 2017. i zašto to pitanje nije skinuto sa dnevnoga reda još 1990. godine. Dakle, o tome zašto do toga nije došlo, može se napisati cijela knjiga. Kao povjesničar sam iskoristio činjenicu da sam bio gradski zastupnik i sve dok nisam smijenjen predsjednik odbora za imenovanje imena ulica i trgova i uspio sam doći do svih zapisnika koji su se vodili o tom pitanju od sredine 90-ih godina. Što piše u tim zapisnicima? A dakle, to je jedan zapravo jedno vrlo vrijedno arhivsko gradivo, jedan historijat pokušaja da se promijeni ime toga trga. Dakle, uistinu i možda jednom i napišem na temelju te građe jednu vrlo zanimljivu knjižicu krajem 1990. godine u jednom... 90-ih. U jednom trenutku se činilo da je ta inicijativa i usvojena na nadležnom saborskom, na skupštinskom odboru, no tada je neka nevidljiva ruka to skinula sa dnevnoga reda. Dakle, ta promjena je naravno rezultat 2017. odnosa političkih snaga našeg rezolutnog zahtjeva, no to je samo kruna višegodišnjih pokušaja. Dakle, podsjetit ću na inicijative Hrvatskog društva političkih zatvorenika, zatim građansku inicijativu Krug za trg, različite peticije i sam sam sudjelovao u toj inicijativi, ali na kraju bilo je ono i to vrijedi za sve probleme o kojima govorimo u hrvatskom društvu vezano uz uklanjanje posljedica jugoslavenske komunističke vladavine, da bez obzira na različite građanske inicijative, prosvjede, peticije, referendumske inicijative i slično, ključne odluke su u konačnici političke odluke i bez preuzimanja vlasti ili značajnog udjela u vlasti nijedna promjena da, je bila. Nije moguće. Dobro, vratimo se na razdoblje prije 4 godine. Kako se na početku cijele te dramatične priče držao Milan Bandić? Dakle, Milan Bandić je u samoj kampanji uz iznimku dosjetki njegovih, jeli, od toga da nije on imenovao taj trg, pa ga neće ni mijenjati, ni micati, do zapravo tog njegovog političkog hibridnog modusa operandija, dakle da je isti dan mogao sudjelovati na takozvanim antifašističkim veteranskim okupljanjima sa bedžom Josipa Broza Tita na Sokolu, nakon toga nositi križ na procesiji. Prvi put se suočio sa našim jasno artikuliranim zahtjevom, ne samo u kampanji, već tijekom cijeloga moga političkoga djelovanja, kada su objavljeni rezultati izbora. Tada je postalo jasno, ukoliko se želi konstituirati skupština i postići tehnička radna skupštinska većina, a bez SDP-a, tadašnje skupine oko Radničke fronte gospodina Tomaševića i Rade Borić, da je to moguće samo s 5 naših zastupnika. On je u početku mislio da se šalimo, pokušavao se dogovoriti starim načinom dogovora kako je dogovarao sa svojom filijalom u gradu Zagrebu ili pod sekcijom, dakle zastupnicima gradskoga HDZ-a. Jasno mu je
rečeno, do toga nećemo odstupiti, a u konačnici, ukoliko mu je toliko stalo do trga maršala Tita, a to sam poručio i gospodi iz ljevice SDP-a i svih oblika ljevice, maršala Tita mogu spasiti. Neka, zato me stanovite razlike s gospodinom Bandićem, neka s njim naprave skupštinsku većinu i ime trga se neće promijeniti. Nakon toga, dakle, to je jedna više tjedna sapunica, nakon toga je gospodin Bandić u javni prostor ubacio priču o referendumu. Dakle, odjednom su se na referendum očaju počeli pozivati svi oni koji su doktrinarni protivnici bili svih građanskih inicijativa referendumskih koje smo do tada imali. I dakle, mi smo rezolutno odbili taj prijedlog. Podsjetio sam, niti jedna ulica u gradu Zagrebu nema ime u povijesti ovoga grada zato što je o tome prethodio nekakav referendum. Dakle, to su apsurdna pitanja. Znaju se procedure kako se imenuju imena ulica u konačnici. Ne samo trg maršala Tita, da nije imenovan na referendumu 1946. godine, već niti jugoslavenski komunisti koji su zaposijeli ovaj grad, a svako stanje jugoslavenske države za mene osobno je okupacija, bez obzira je li riječ o 1918. ili 1945. Dakle, oni vlast nisu preuzeli na demokratskim izborima i putem referenduma, već oružanom silom. I sve ostalo je jasno. Dakle, 1. rujna 2017. dakle, u ponoći 32 minute, nakon više dnevne iscrpljujuće rasprave u kojoj su pojedini zastupnici, i to od kojih se ne bi na prvi pogled očekivali, očajnički apelirali da se odustane. Na primjer? Od toga, recimo, gospođa Švaljek je jedna... Vatrena HSLS-ovka. Tako da, u ostalom, što je zanimljivo, niti su svi u klubu tadašnje Milana Bandića bili za to, a neki, dakle, koji su bili tada u skupštinskoj manjini, su bili. Dakle, očigledno, to je bilo vrlo važno pitanje za neke emocionalno. Da. Dakle, činjenica je sljedeća. Dakle, Josip Broz Tito je pao u Zagrebu bez ispaljenoga metka. Naša je zasluga, ali je i odgovornost. Onima sam i gospođi Borić rekao, dakle, da ste htjeli, mogli ste spasiti maršala. Oni iz nekih razloga to nisu. Sada, ako mogu biti ironičan, i odgovoriti, dakle, na ove dosjetke gospodina Tomaševića, zanimljivo u nedostatku programa, komunalnih vizija i slično, oni navješćuju mogućnost povratka trga maršala Tita, kao što smo čuli, građane to ne zanima, njih zanimaju životne teme. Da, vratit ćemo se tome. Zanima me kako se tada držao HDZ. Sjećam se da je svojedobno Jasen Mesić, i to kao kandidat HDZ-a za gradonačelnika grada Zagreba, vatreno zagovarao ostanak Titovog trga. Kako se 2017. držao HDZ? Pa, gledajte, dakle, Hrvatska demokratska zajednica je 9-10 godina, dakle, prvo desetljeće moderne Hrvatske države vladala gradom Zagrebom i, kao što znamo, tada je mnoštvo imena ulica promijenjeno i zapravo uvijek sam se pitao, obližnji prilaz Žure Deželića se zvao prilaz Jugoslavenske narodne armije. I postavljao sam principijelno pitanje. Zašto se promijenila ulica, prilaz Jugoslavenske narodne armije? A nije maršal. Vrhovni komandant te iste Jugoslavenske narodne armije ima trg. Ukoliko je to tomu tako i on to zaslužuje, ne vidim razloga da nije ostao i prilaz Jugoslavenske narodne armije. Nakon toga, dakle, svi znamo, nakon 2000. godine Hrvatska demokratska zajednica je prolazila različite faze, različite
predsjednik, ono što, mislim, ovdje je kratko pamćenje među biračima, ali i među članovima Hrvatske demokratske zajednice 2009. godine, kandidat Sanaderovog, dakle ne Kosoričinog, HDZ-a za zagrebačkog gradonačelnika je bio gospodin Jasen Mesić. Aktualni veleposlanik u Darvno, koji je Prima. Nagrađen sinekurom za svoj dosljedni antifašistički stav veleposlaničkim mjestom u Rimu, je začeo svoju predizbornu kampanju intervjuom Nedjeljom u dva kod Aleksandra Stankovića, gdje je izrekao na pitanje treba li mijenjati trg maršala Tita, rekao ne. Dakle, ne kao velikoj povijesnoj ličnosti i otišao je korak dalje. To je jedno od najjoš bizarnijih objašnjenja da je on jedan od rodonačelnika politike nesvrstanosti. Dakle, koga to zanima može pogledati na YouTube-u koja je u temeljima moderne hrvatske države. Prije toga zastupnik tadašnji Pero Kovačević neovisni je pozvao da se u sklopu tih izbora 2009. održi referendum, dakle ja sam načelno protiv referenduma, HDZ, SDP, dakle tada je Milan Bandić, su izrijekom to odbili. Zašto ste vi za referendum, protiv referenduma? Pitam zato jer Jelena Pavičić-Vukičević naglašeno zagovara referendum, vratit ćemo se na njezina stajališta. Zašto ste protiv referenduma? Zato. Dakle, jasna je procedura kako se nikada u povijesti ovoga grada se ulice nisu imenovale putem bilo kakvoga referenduma. To je apsurd. A s druge strane, ovdje se ne radi o inicijativi u nekom prigradskom mjesnom odboru, dakle o nekakvom ovakvom ili onakvom toponimu. Dakle, ovo je prvorazredno političko pitanje i dakle to pitanje i rješavanje toga pitanja je trebalo biti i jest bilo i uvijek će biti izraz političke volje. Dakle, parafrazirati zastupnici u gradskoj skupštini, ako mogu parafrazirati gospodina Milanovića kada je rekao gospodinu Pupovcu da je on predstavnik hrvatskih Srba, ne gospodin Pupovac, što je i načelno je i točno. Dakle, zastupnici u gradskoj skupštini su predstavnici svih Zagrepčani. Oni o tome mogu donositi meritorne odluke. U ovom prilogu se nije objavljena još jedna izjava gospođe Pavičić-Vukičević, koja je zapravo na neki način ovu promjenu označila stanovitim provizorijem, dakle kao da je to bio rezultat nekakvog izvanrednog stanja, nametnutoga. Pritiska, naravno da je bilo pritiska, to je jasno. Dakle, to je jedini stvarni politički poraz gospodina Bandića. On je uspio pronaći izlaz iz svih mogućih situacija tijekom svoje gradonačelničke karijere. Uvijek je uspio pronaći ovaj ili onaj žeton, oslonice na ove ili one. Ovdje je bio prisiljen politički kapitulirati. On je to emotivno teško doživio. On je bio istinski titoist i to nikada nije ni krio. Uostalom, on je proizašao iz te baštine. I drugim riječima, mi sad imamo jednu situaciju da se ovdje navješuje da je riječ o političkom provizoriju i ako se steknu okolnosti da će oni koje se ne zamaraju imenima ulica i trgova, jer oni su predani komunalnim programima, kako bi rekao gospodin Klisović, ako se pojavi inicijativa, pa naravno uvijek će se pojaviti neka inicijativa, da će oni o tome odlučivati. I banalno, dakle, može li se to dogoditi? Može. Dakle, oni koji imaju skupštinsku većinu mogu odlučivati o imenu bilo kojeg trga i ulica u gradu. Zagrebaju u konačnicu rasporedu. O tome će odlučiti
Zagrepčan, da. Zato me zanima, u ovom trenutku Jelena Pavičić-Vukičević u nizu anketa vrlo visoko je pozicionirana kao netko ko bi mogao ući u drugi krug. Zato je silno važno analizirati sad, prije drugog kruga i prije kraja izbora, njezine rečenice. Kad gospođa Pavičić-Vukičević kaže da ona nije pljeskala skidanju imena Titovog trga, što to danas znači? To ideološki, politički, i što to sutra znači? Pa to i jučer, i danas, i sutra znači njezin legitiman stav. Ona podsjeća na baštinu iz koje je izašla. Dakle, ona je članica SDP-a, dakle, duhovnog, stvarnog i pravnog. Izašla je iz SDP-a. Izašla je, naravno, i pridružila se gospodinu Bandiću, koji je uvijek jasno iskazivao svoj titoistički stav. I zapravo gospođa Vukičević iznosi svoje stajalište i procjenjuje da oni birači na koje računa to zapravo žele i čuti. Ja ne vidim tu mistifikaciju. Istina je, ona uistinu nije zapljeskala. Nisam siguran i da je zaplakala, ali čini mi se sad po sjećanju da sam mogao ne samo kod nje, već i kod mnogih, ipak pronaći i pokoju suzu u oku tog prvog runa. Što metaforički znači Titov trg u Zagrebu i što metaforički znači ne imati Titov trg u Zagrebu? Dakle, ne imati Titov trg je minimuma na simboličkom planu. Dakle, oslobođenja grada Zagreba, dakle, metropole svih Hrvata od nakupina jugoslavenskog komunističkog nasljeđa, čije posljedice stoje u temeljima svih naših suvremenih problema. Ne samo socijalnih, gospodarskih, kulturnih, svjetonazorskih, identitetskih, ako hoćete, u kontekstu grada Zagreba, posebice onog građanskog dijela Zagreba koji je najviše stradao u potresu, koji je upravo u jugoslavenskom komunističkom razdoblju, kada su 1945. i u godinama nakon toga izvršena korijeniti društveni komunistički prevrat, kada su oni koji su desetljećima gradili taj grad temeljem svoga, ako hoćete, i poduzetničkoga umijeća preko noći razvlašteni ne samo od imovine koja im je opljačkana, oduzeta, već u značajnom broju i od samoga života. I to je bila poanta i moje rasprave u Hrvatskom saboru kada se donosio zakon o obnovi nakon potresa. Kada sam optužen da sam za potres optužio komunizam. Ne, naravno da nisam optužio komunizam, već sam ustanovio notornu činjenicu da bi znali zašto su upravo takve posljedice potresa bile u gradu Zagrebu, u gornjogradskoj i donjogradskoj jezgri. Moramo znati da je pola stoljeća u taj dio Zagreba nije uložena niti kuna, te on pretvoren u socijalnu ruinu. Svi stariji Zagrepčani znaju na što je ličilo središte grada Zagreba sve do 1987. uči univerzijade, kada su prvi puta obojana nakon 40 godina neka pročelja. Dakle, nije ulagano ništa, vlasnički odnosi nisu riješeni do današnjega. I to opterećuje obnovu, naravno. I to ne da utječe obnovu, o tome mogu govoriti kao osoba koja živi u tom dijelu. Šta, onemogućava obnovu? Dakle, to onemogućuje obnovu na način, dakle, te zgrade su nekada imale svoje
vlasnike, kuće vlasnike koje su osim vlasništva i brinuli o toj imovini. Danas je to parcelizirana imovina na više desetaka vlasnika po zgradi. Obnova, dakle, sustav održavanja ne funkcionira. Proces povratka imovine još nije dovršen i zapravo ono što sam ukazao, pokazalo se vizionarski mjesecima. Točno, dakle, da je ovaj zakon uopće nije bio potreban, da je on ne provediv i ukoliko se željelo... Zašto je neprovediv? On je neprovediv iz više razloga jer jednostavno, ukoliko se, dakle, u cijeloj toj propagandi na kojoj parazitirala akcija oko gospodina Tomaševića, dakle, oni su ti koji su zlorabili posljedice potresa za političko-ideološki aktivizam, na što im je na ruku išao gospodin Plenković, zapravo na način da su oni diktirali koncept obnove, a on je samo u Hrvatskom saboru izvršavao. Dakle, svatko ko zna bilo što o tom problemu, zna da je došlo do zbrke. Postoje dvije različite stvari. Jedno je obnova do razine stanja prije potresa, a drugo je ono što nazivamo cjelovitom urbanom obnovom, što je jedan više desetljetni ideal, dakle, i što nema veze sa samim potresom, za ono što u stvarnosti imamo, a to je krpanje do stanja prije potresa, uopće nije bio potreban novi zakon, već obična novela zakona o gradnji, primjena ostalih zakona koje postoje, koji se ne primjenjuje. Dobro, ova obnova bez promjene GUP-a i sličnih stvari... Naravno, to je jedan potpunoš i ne samo promjene GUP-a. Dakle, promjene vlasničkih odnosa i stvaranje jednog potpuno drugog ozračja klime, poduzetničke klime, budući da je riječ u značaju, u pravilu, dakle, o privatnom vlasništvu, a vlasnici ne traže druge da obnavljaju njihovo vlasništvo od države. Traže samo one mjere koje će olakšati da oni sami obnavljaju svoje vlasništvo. Da. Dobro, vratimo se na Tomislava Tomaševića, favorita predsjedničkih izbora u gradu Zagrebu. On je isto tako javno rekao da će podržati povratak Titovog trga. Što nam donosi Možemo? O kakvoj udruzi se radi? Zašto je se kvalificira kao platformu radikalne ljevice? Pa, o čemu je zapravo riječ? Riječ je o jednoj vrsti političkog fenomena i zapravo mnogi analitičari uopće previđaju, uključujući i oni koji su protivnici te političke platforme, genezu toga što nazivamo Možemo. Dakle, ovdje nije riječ o klasičnoj političkoj stranci koja ima svoju organizaciju, vodstvo, članstvo, nego jednoj vrsti mreže aktivističke koja je i proizašla iz onoga što sam zapravo prvi u političkom životu još kao ministar označio parapolitičkim aktivizmom. Dakle, to je riječ je o političkom konačnom uobličenju jedne mreže takozvanih nevladinih organizacija koje su imale svoje jasne političko-ideološke ciljeve, svoje financijere i svoje međunarodne tutore. Dakle, sada idemo jednom po jednom. Koji su njihovi međunarodni tutori i financijeri? Dakle, u ovom konkretnom, mislim da je pogrešno, ovdje se stalno govori o nekakvom neokomunizmu, jugoslavenskom komunističkom nasljeđu. Naravno da su najpronansiraniji nositelji proizašle iz te baštine, dakle, jedan u širem smislu iz te platforme, moj saborski kolega, gospodin Vili Matula je i
bio član centralnog komiteta. Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske u posljednjem sazivu, poslije 1989. Prije, dakle, 1990. Dakle, to je s jedne strane o hibridu, kada se sve to stavi na jednu hrpu, dakle, tih elemenata, dakle, proizašlih iz ocvale jugoslavenske komunističke baštine i nečega novoga, što je zapravo vanjski refleks, dakle, ono što se naziva zelenom ideologijom. Dakle, to je jedna vrlo komplicirana ideološka franšiza, dakle, koja ima svoje izdanke diljem Europe, koja je dobro otirana. Zašto franšiza? Gdje još imamo? Franšiza, dakle, najutjecajniji u političkom smislu je to što se naziva zelenim politikama i Njemačka. Dakle, posljedica transformativnog procesa koja je u tradicionalnoj kršćanskoj demokraciji Njemačkoj provela gospođa Merkel, kao što i gospodin Plenković provodi ovdje transformativni proces, ne samo na svojom stranku, već cijelom hrvatskom politikom, je taj da je ta platforma koja je do prije 20 godina bila neka vrsta aktivističke skupine ljudi sa po definicijama Njemačke službe za zaštitu ustavnog poretka, latentnih terorista ili pripadnika različitih ekstremističkih organizacija, ta vrsta transformativnog procesa je dovela do toga da je sada čelnica te stranke moguće izgledna buduća njemačka kancelarka. Dakle, to je jedna komplicirana ideologija, brata, i to vrlo zaokružena s ideologijom održivog razvoja, borbe protiv globalnog zatopljenja, dekonstrukcije. Dobro, što je u sadržaju? Što je u ideološkom sadržaju? U srcu pojednostavljeno, dakle, to je stari, dakle, ono, kada govorimo o fenomenu lubenice, izvana zeleno, iznutra... Ljubičasto. Iznutra crveno, ali ono što je bitno, to u osnovi nije autohtona hrvatska politička struktura. Čak ni do razine tog nesretnog, nepotrebnog i pri odumiranju SDP-a, koje bez obzira na sve bio nekakav autohtoni hrvatski politički entitet proizašlo iz baštine jugoslavenskog komunizma. Ovo je plod više desetljetnog. I ovdje se ne radi, kako bi rekli, u takozvanom faktografu HR, stanovitim stereotipima, antisemitskim teorijama zavjere. Sliči već o notornim činjenicama, dakle, vanjskim utjecajem stvoren jedan konglomerat organizacija. Dakle, gospodin Tomašević je do prije dvije godine, tri, bio zaposlenik onoga što se pretenciozno naziva Institut za političku ekologiju. Gledatelji mogu otići na stranice toga instituta i vrlo jasno vidjeti taj, doduše, jedan vrlo komplicirani, bizarni meta jezik koji se teško prolazi, što znači municipalizam, što znači održivi razvoj i slično, ali koji je bio financiran s više milijunskim kunskim iznosima samo u 2015. 16. godini od njemačke zaklade Heinrich Boll. Dakle, to je zaklada povezana sa tom strankom Zeleni. Radikalne njemačke ljevice. Ideološki nazovimo čiče. To kako god hoćemo. Ja, stavimo to u neke gabarite. Pa stavimo. No? Mene su stavili u kontekst krajnje desnice. Uopće se nikad u tome nisam prepoznavao. Ono što zastupam političko-nacionalnom, dakle, svoj nacionalizam i svoj slobodarski stan vidim kao središnji položaj. Dakle, lišen bilo kakvih prevladanih pojmova. Ljevice i desnice. Uglavnom, ta para politička, aktivistička mreža, dotirani od stranih veleposlanstava, stranih zaklada i slično, među ostalim i Soroševe
zaklade, ali tu su u pravu ne toliko. Dakle, Soros je svoje političke u osnovi ciljeve ostvario 2000. godine. Da, da. U Hrvatskoj nakon toga i za vrijeme gospodina Sanadera zapravo vladalo, taj koncept njegov je ovladao u političkom, javnom, kulturnom i društvenom životu, zadobio hegemoniju. Sad se ide korak dalje. I sada mi imamo posla s onim što ja nazivam trećim naraštajem nevladinoga aktivizma, najmlađim, tu ima starih, dakle, već figura tipa gospođe Borić i slično, ali to gospođa Borić zapravo nikada nije bila nevladin eksponent, dakle ona je u vrijeme HDZ-ovih vladavina uvijek bila vladin eksponent, dakle zaboravlja se, dakle kada se raspravlja o ovoj uvođenju takozvane rodne ideologije, Istanbulske deklaracije i slično, gospođa Borić je primjerice bila konzultantica HDZ-ovih vlada, tada u ime toga nevladinog aktivizma i ovdje zapravo mi u konačnici nemamo više nevladine udruge, imamo vladine i koje pretendiraju na vlast, što je demokratski legitimno, ali je također legitimno ukazati da osobno to vidim kao problem i kao izazov za hrvatsku demokraciju, ako hoćete, politički nekorektno ću to reći, s obzirom na cijelu pozadinu nastanka i kao sigurnosni problem Hrvatske države. Ajmo prevesti ovo sve što ste sad vi rekli. Ja sam razumio... Doduše i ja u rukavicama... Da, neuobičajenosti u rukavicama. Meta jezikom na svoj način, ali mislim ko pozorno sluša, to može shvatiti i u konačnici to je posljedica pred nama, nažalost, to se treba reći, činjenice nikad konsolidiranoga koncepta, temeljnog koncepta Hrvatske države koji se sada suočava sa pokušajem zapravo unutarnje destrukcije, rastakanja svih vrijednosti i u trenutku, što se, budimo do kraja jasni, događa diljem klasičnih zemalja Evropske unije, već se dogodilo, mi smo zapravo uvijek periferija koja slijedi glavni proces, ali u hrvatskom slučaju to se događa kada mi nismo razriješili temeljna pitanja i kada je naš državni temelj koji je trebao biti zapečaćen u kolovozu 1995. pobjedom u domovinskom ratu, sada je, nažalost, taj temelj poljuljan i mi dobro, moramo pokušati moroma iznova graditi. Pokušat ću prevest ovo o čemu govorite na pitku razinu. Tomislav Tomašević je, da publici bude jasno, podržao i rekao da će sutra podržati povratak Trga maršala Tita. Tomislav Tomašević je svojedobno zaustavio gradnju katoličke crkve na Savici. Tomislav Tomašević je, kao što je Vesna Škare-Ožbolt nedavno rekla i optužila ga, da ima, citiram, da ima ideju stambenog zbrinjavanja Roma na području Jakuševca kako bi se Romi nastavili baviti skupljanjem otpada. Dakle, mimo svake pameti. Dakle, riječ je o etničkom stereotipu, ako mogu parafrazirati, dakle, stereotipizaciji Roma. Možete li zamisliti da sam ja nešto tako izgovorio? Sad bi u Remetincu razgovarali. To godilo, ali to govori da je riječ i često o površnim ljudima i na to mogu, naravno, na tu besmislicu, komunalnom smislu, besmislicu odgovoriti da očigledno gospodin nije dobro ni savladao sve tečajeve koje je pohađao, sve različite tečajeve iz političke korektnosti, sve različite od vanjskih donatora, financirane, zelene i ostale akademije. Ali dobro, dakle, što hoću reći, ako su ankete točne, ako Zagreb dobije vlast
u kojoj će Tomašević biti gradonačelnik, a možemo najveći faktor u toj vlasti. Što će Zagreb ideološki dobiti? Pustimo komunalije. Oko komunalija se odmah dogovorimo. Zagreb će dobiti ideološki ono što zapravo cijelo vrijeme ima, budimo do kraja jasni, kao najutjecajniju struju u akademskim, društvenim elitama, medijskim elitama. Zapravo dobit će konsolidirano i u novom celofanu ono čim mi živimo, nažalost, neprekinuto na ove i ove načine, neprekinuto sa malom ratnom cezurom, dakle od 90-ih godina. A što je to? To je treća Jugoslavija. Što je to? To je Hrvatska država s jugoslavenskim sadržajem. Tako ili... je. Dakle, to je nešto što je, zapravo, to je SR Hrvatska. Bivša socijalistička republika Hrvatska. Ali u nekim elementima i u kada gledate u odgovorima na nekakve povijesne kontroverze i ispod razine socijalističke Hrvatske. U čemu? Dakle, same debate koje su se događale u kulturnom životu, od nijekanja samobitnosti hrvatskog jezika, sjećamo se onih deklaracija o gospođe Kordić, jeli, o jezik i nacionalizam, njezine knjige i slično. Dakle, tu se koje je financiralo Ministarstvo kulture, nota bene. Naravno, to je financiralo Ministarstvo kulture u vrijeme Hrvatske demokratske zajednice. Naravno. I državne tajnice, aktualne ministrice, gospođe Kočić. Obuljen, dakle, to je sve jasno. Dakle, odluka, dakle, sve ključne odluke koje bole određeni dio biračkoga tijela koji izaziva kod njih frustracije su, kada se malo bolje pogleda, primjerice kada je Galeb Titov, koji je trebao prije toga otići u staro željezo, ali je intervencijom tadašnje Ministarstva kulture proglašen kulturnim dobrom i pod posebnom zaštitom i tako dalje. Sve te odluke su uvijek u pravilu donošene kada je na čelu bila Hrvatska demokratska zajednica, koja je tada plaćala neku vrstu kulturnog reketa toj vrsti zapravo neokomunističke ili postkomunističke elite. I sad je ona došla zapravo na vlast. Naravno. Sad je ona na putu da nešto, dođe na vlast. Da. Nešto što imamo od uvijek, sada, i što je kapilarno prožima Hrvatsko društvo, sad se penje na vlast. Sada treba se taj krug konačno zatvoriti, naravno u jednom celofanu političkom. A zelene priče, da. Ako prilagođeno. I to korespondira zapravo s procesima onim zemljama koje gospodin Plenković gleda kao idealan obrazac. I to je, ukoliko ne dođe do ozbiljnog političko-stranačkog preokreta u sljedećim godinama, to je onaj model koji imamo u Austriji, gdje imamo vladavinu Austrijske pučke stranke, takozvane kršćansko-demokratske stranke, koja to naravno... HDZ-a u prevodu? Nije zelene, dakle, stranke, i to je ono što nas očekuje ove godine nakon izbora u Njemačkoj. Jedina je dvojba hoće li zelena ljevica, takozvana, biti stariji ili mlađi partner kršćanskim demokratima. Dakle, to je jedina dvojba. I to je zapravo ono što ja analitički, politički gledam. Dakle, pratit ćemo, svako se može sjetiti mojih riječi, zapravo neka vrsta političkog ideala ili uobličenja koje čeka i hrvatsku politiku nakon sljedećih izbora. Ono što se sad čini nemogućim, biti će moguće. Zato se pomalo odvijaju transformativni procesi. Dakle, gospodin Plenković nikad nikoga nije prevario. Prevario je samo one koji nisu dobro slušali što govori. Dakle, on je prvi dan kada se nekom vrstom dvorskog puča
ovdje osvanuo u Zagrebu pod parolom da stranka ne smije biti, pa znači i hrvatska politika, taoci jednoga čovjeka, jasno najavio što radi. Radi, mijenja Hrvatsku demokratsku zajednicu, najavio transformativni proces, mijenja Hrvatsku, dakle, ja sam to nazvao pretvaranjem te stranke u sekciju briselske kominterne. On to radi. U isto vrijeme se i na takozvanoj ljevici u Hrvatskoj također odvijaju transformativni procesi. SDP postaje neposredna stranka, nepotrebna stranka, a ovdje se stvara jedna nova takozvana zelena ljevica koja se također rješava svojih balasta tipa radničke fronte i slično, kako bi se stvorile pretpostavke za koaliciju. Bilo. Tako je. Jedna, što bi rekli, koja korespondira sa evropskim procesima, kao što je Hrvatska narodna stranka. Dakle, jedna klijentelistička družina koja zapravo nikad ni nije bila politička stranka, u očima Andreja Plenkovića proglašena liberalnom strankom, a zapravo HDZ je kršćanska stranka, demokršćani liberali surađuju u Njemačkoj, Austriji. Što ne bi u Hrvatskoj? Zašto ne bi? Zašto ne Idemo bi na kratki blok reklama, vraćamo se na to. Budimo odgovorni, ne dirajmo lice, oči, usta i nos prljavim rukama. Budimo pametni. Dobro jutro. Vrijeme je za buđenje uz program Z1 televizije. Ako ste slučajno zaspali, pazite da nešto ne zaboravite. Pevex te poziva u 26 prodajnih centara gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi dodatne pogodnosti na karticu Pevex kluba. Pevex. E, pripazi na leđa i zravne koljena. Vježbati je lakše, naravno, i uz dobru glazbu, što u nastavku slijedi u jutrogramu. Ostanite uz nas. Evo nas natrag. Po svim anketama, kakve god one bile, HDZ nema velikih mogućnosti niti za gradonačelničko mjesto, niti za neku veću vlast u gradu. Zato su krenule analize koje govore o tome da HDZ ima rezervne igrače, rezervne opcije. Gospođa Jelena Pavičić-Vukičević je najavila, zapravo se oprostila sa Zagrebom, rekavši da seli u Švedsku sa cijelom obitelji. Odjedanput se je iznenada se vratila natrag. Vesna Škare-Ožbolt kao bivša dužnosnica HDZ-a i članica te stranke pojavila se u rujnu, kad se još niko nije pojavio. I DC-a. I DC, tako je. Pojavila se sa plakatima. Sada je na scenu izašla s tezom da Zagrebu treba velika koalicija. Kad zbrojite cijelu priču, velika koalicija znači, to je jedina opcija da HDZ bude dio zagrebačke vlasti. Jelena Pavičić-Vukičević, koja je jednom nogom u Švedskoj, kandidira se ovdje, meni se čini da otme, i dosta uspješno je to ide, što više glasova Miroslavu Škori, za kojeg je Plenković rekao da garantira da nikada neće doći. Prema kojem treba napraviti sanitarni koridor. Dakle, čim je stranku proglasio i ljude. Tu je sad 15 pitanja, ali ajmo recimo krenuti od ostraga. Ajmo krenuti redom. Dakle, ključna u svakoj analizi, ključna činjenica koja je odredila dinamiku ovih izbora je smrt gospodina Milana Bandića. I dakle, treba se vratiti, dakle, ajmo početi s gospođom Škare Ožbolt. Dakle, njezina kandidatura je još istaknuta još prošlo ljeto, dakle, od nikud plakatima, naravno financiranim od nekuda, po gradu Zagrebu, kada se činilo i kada je bilo potpuno jasno da je gospodin Bandić jedini neprikosnoveni kandidat te grupacije kao i prije. Dakle, nema nikakve sumnje da je isticanje njezinoj kandidature bilo u ovoj ili onoj vezi, a to politički govorim, s onim gremijem i jednom vrstom interesnog konglomerata koji stavio iza gospodina Bandića. I to je već viđen
obraca. Dakle, uvijek je sve već viđeno. Dakle, taktika gospodina i strategija Bandića je bila doći do drugoga kruga putem poticanja i stvaranja određenih listi koje bi trebali razmoriti biračko tijelo i njegovi su drugi krug. Dakle, ako možemo povlačiti paralele, gospođa Škare Ožbolt jest i ima onu ulogu koju je imala na prošlim izborima gospođa Sandra Švaljek, novo lice, samo što je prije toga bila, dakle, zamjenica gospodina Milana Bandića, fingirala je zapravo konfrontaciju sa Bandićevom politikom, dobila značajan broj glasova, epilog njezinog političkog djelovanja, da je joj se skupštinski klub, kojeg je tada logistički podupirao jedan od veterana i lisica hrvatske komunalne i nacionalne politike, gospodin Darinko Kosor, raspao, pretvorio se u Bandićeve žetončiće, a ona je kažnjena zbog principijelnog protubandićevskog stava mjestom zamjenice guvernera Hrvatske narodne banke. Ona uloga koju je imala gospođa Švaljek imaju i gospođa Vesna Škare Ožbolt. Promjena je nastupila zapravo smrću gospodina Bandića kada je došlo do, dakle, promjene rasporeda snaga. Može li se ona očitati kao čovjek HDZ-a? A u isto vrijeme njezina kandidatura i onda i sad je bila podudarna i sa strategijom gospodina Plenkovića. Dakle, gospodin Plenković, to nije on utemeljio, on je to naslijedio. Dakle, politiku svođenja HDZ-a u gradu Zagrebu na ispostavu gospodina Milana Bandića. Dakle, imamo jedan niz. Margareta Mađerić, Jasen Mesić, gospodin Drago Prgomet, sada gospodin Filipović. Dakle, to su sve alibi kandidati i uvijek neki od kandidata. U ovom trenutku gospodin Plenković ima najmanje tri kandidata. Koji su? To je gospodin Filipović, službeni, formalni kandidat, pravi njegov kandidat je bio gospodin Bandić, sada je spletom okolnosti to gospođa Pavičić-Vukićević i tu je gospođa Škare. To su sve HDZ-ovi igrači. To su zapravo svi igrači koji trebaju zajamčiti da će se bez obzira na promijenjene okolnosti dosadašnji model participacije HDZ-a u obliku zadržat se i nakon ovih izbora. Naravno, sada je tu došlo do tektonskih poremećaja. Pitali ste me, bez obzira na sve ovo što govorimo o pozadini i to pitijskim jezikom gospodina Tomaševića i te opcije političke, ali činjenice da su oni favoriti na izborima, kako je do toga došlo. To je posljedica. Dakle, to je izravna posljedica modela upravljanja gradom Zagrebom gospodina Milana Bandića proteklih dva desetljeća u čemu su ulogu sekundanata imali iz Hrvatska demokratska zajednica. I drugim riječima, to bi podsjetio na 2000. godinu. Dakle, svi su zdvajali i lamentirali kako je bilo moguće trijumfalna pobjeda na izborima predsjedničkim Stjepana Mesića. Netko je stvorio društveno ozračje, apatiju i beznađe. Ali recite mi, zbog čega Andrej Plenković zapravo alergičan na Domovinski pokret? Ja mislim, sve izjave koje on daje, to baš se vidi jedno gnušanje i jedna alergičnost. Prvo, to je načelna ideološka. Pri kraju smo emisije, pa malo vrću vas. Dakle, to je načelna ideološka alergija. Dakle, alergija... Na što? Alergija na sadržaj. Dakle, alergija na zametak svake političke
akcije političkog okupljanja koja je utemeljena na autentičnim nacionalnim vrijednostima, dakle utemeljena na ovom što se danas naziva suverenistička reakcija na otuđene političke elite diljem europskog kontinenta, ono što on naziva populizmom, a zapravo jedini populist i demagog u stvarnom smislu je on, i alergičan je na ono što je u suprotnosti sa onim državno-političkim ciljevima, zapravo i zadaćama koje su mu dali oni koje, zapravo ne je to ni kolokvijalno, nazivamo njegovim briselskim tutorima, čiji je on namjesnik u Republici Hrvatskoj. Ako uzimamo da je Vesna Škare-Ožbolt i Jelena Pavičić zapravo druga ruka HDZ-a Andreja Plenkovića, onda se ispostavlja da jedini čovjek koji može pobijediti Tomaševića suštinski i ideološki u svakom smislu reći je Miroslav Škoro. Da, zato jer su sve ostalo alibi kandidati. Dakle, ovdje je riječ, dakle, floskula u tome da su ovo nekakvi komunalni izbori o kojima se lokalni, priča o programima i projektima. Dakle, projekti i programi su poznati. Svi imaju iste programe i projekte. Dakle, pitanje je tko ih može provesti i ostvariti. Ajde, vrsta intelektualne lijenosti i tuposti. To je rekao gospodin Hebrang, čini mi se, kod vas u emisiji, ako se sjećam, misliti da na i toj vrsti lokalnih izbora ideologija, svjetonazor i temeljne vrijednosti ne igraju nikakvu ulogu. To je zabuna. To igra ulogu na svakim izborima, jer upravo birači temeljem, dakle, oni koji u meni ili gospodinu Škori vide opasnost, to ne osjećaju iz komunalnih razloga, iz vrlo jasnih ideološko-svjetonazorskih razloga, i svi oni koji u gospodinu Tomaševiću to vide imaju iste motive. Dakle, ovo ovdje se radi da o tome tko su autentični kandidati, tko je autentičan kandidat, ko nije alibi, kandidati ko može po svom političkom i životnom integritetu biti dostojan protivnik onoga što je pred vratima Zagreba, a to su oni koji su 2018. godine, sjećamo se, sa pod crpom i čekićem, sovjetskim zastavama i zastavama Socijalističke Republike Hrvatske iz komunalnih, navodno, i zeleno-ekoloških razloga lili suze zbog takozvane obnove fašizma i promjene trga maršala. Kraj u dvije rečenice. Danas je u Jasenovcu obilježavana obljetnica logora i svega što povijest bilježi pod Jasenovcem. Vaš kratki komentar? Dakle, sve već viđeno svake godine, uz iznimku 2016. godine, kada sam mogao osobno sudjelovati u sastavljanju protokola za tu komemoraciju. Dakle, jeftini igrokaz, dakle, to je teatrološki gledano bila predstava jada i bijeda hrvatske političke elite, nacionalno-državne neizgrađenosti, intelektualne neizgrađenosti i u konačnici, što je najvažnije, obezvrijeđivanja žrtava i njihovih potomaka zbog kojih su se navodno danas tamo okupili. Hvala vam lijepo, profesore. Hvala vam. Smegoviću. Poštovani gledatelji, evo, bio je to još jedan Press klub. Mi se naravno vidimo idući četvrtak, ponovo u 20 sati, do onda moje poštovanje.